Prvi radio Hrvatskog sjevera. Radio Varaždin. Jedan na jedan. Oči u oči. Uživo. O svemu izravno. I do kraja. Intervju tjedna. U intervju tjedna s nama je danas Međimurski Župan, gospodin Matija Posavec. Gospodine Župane, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu, pozdrav vašim slušateljicama i slušateljima Radio Varaždina i vama svima cijeloj ekipi. Zapravo razgovaram s radijskim čovjekom koji ima debelog iskustva na radiju. Da, bio sam od 94. <laughs> 5. do 2009. godine isto u vašoj ulozi, nekad je to puno lakše nego s ove druge strane stola, ali jedno lijepo divno iskustvo. Međimurska županija će nizom događaja i manifestacija obilježiti svoj dan, to je 30. travnja, povod je to za razgovor s vama, ali razloga je zapravo puno više, jedan od njih je da je ova najmanja hrvatska županija zapravo najbolja regija u Hrvatskoj za privlačenje stranih ulaganja, Financial Times uvrstio je u top 10 malih regija Europe za privlačenje stranih investicija, pa što to Međimurci imaju, a da drugi nemaju, da vam to uspjeva? Imamo veliko srce, dobro vjeru, energiju i optimizam da stvari mogu biti drugačije, da mogu biti bolje i onda vam je posebno drago kad vam to prepozna netko drugi. Mi uvijek smo dosta samokritični prema sebi, imamo možda malo manje samopouzdanja nego što bismo trebali imati, ali ovo je jedno priznanje koje je stiglo od Financial Timesa, dakle jednog od najuglednijih svjetskih časopisa koji ocjenjuju poziciju regija, poziciju država u smislu potencijala za gospodarsko ulaganje i mi smo već proteklih nekoliko godina krenuli sa jednim spektrom programa projekata sa željom da imamo i kvalitetni život da dižemo standard da imamo pozitivno poduzetničko okruženje a to eto morate onda voditi račune o tome koliko vam je efikasna javna uprava, koliko razvijate vašu vlastitu infrastrukturu na području regije, kakva vam je zemljopisna pozicija, kakva vam je radna snaga, tako da u tom cijelom kompletu ima i onih pozitivnih i negativnih pretpostavki, ali evo, to je ono kako ja doživljavam jedna dobra prilika. Prilika prije svega za poduzetnike da se na taj način i promoviraju na stranim tržištima, to je prilika da eventualno jačaju svoj izvoz, prilika je da ste malo vidljiviji na, na na, e, tržištu Europe i svijeta, tako da ju na taj način gledamo i iskorištavamo, a što se tiče e, unutarnjih e, domaćih tema jednako tako prilika da na krilima tih rezultata apeliramo da promijenimo e, onu gorku činjenicu koja nije samo vezana za Međimurje nego za cijeli sjever Hrvatska, to je prosjek plaće. Dakle, da se vredno je ipak dostojanstvo čovjeka, dostojanstvo radnika i da se konačno ta slika pokuša e, promijeniti jer e, proizvodimo, um, imamo produktivnost, imamo kvalitetne, vrijedne ljude, ali eto oni nisu dovoljno honorirani i vrednovani za rad koji obavljaju. Ali uspjeli ste u petnaest godina udvostručiti BDP? Da, ali to je benefit gospodarstva. Međutim, koliko se u tih 15 godina uspjela dići plaća, to je sad drugo pitanje. Dakle, nama je obočarska tekstilna drvno-prerađivačka industrija još iz povijesti dominantna i to je uh, u neko prijašnje vrijeme bila teško zapošljiva radna snaga, pa su to uh, dio poduzetnika je to iskorištavao. Danas je situacija potpuno drugčija jer je stopa nezaposlenosti pala ispod 6%, dakle radna snaga lagano nedostaje, postaje konkurentna i tu će sad poduzetnici morati uh, voditi malo više računa da uh, se malo više plati taj radnik a s jedne druge strane tu je naravno uloga države ključna jer nisu niti poduzetnici krivi za sve dakle oni su opterećeni razno raznim nametima koje im država nameće i zapravo ta sinergija je potrebna da se s jedne strane cijena rada pojeftini da dakle, poduzetnici budu rasterećeni raznih nameta i da ti razni nameti koji su danas aktivni se pretvore u povećanje neto plaće tu će u prvom redu država možda nešto izgubiti ali kad je radnik više plaćen onda je i veći potrošač a kroz veću potrošnju država opet to ubire kroz PDV. Dakle, to je jednostavno rješenje, vrlo lako rješenje, samo ga treba provesti na tome, evo, utječemo, apeliramo, molimo da se i ta slika promijeni. Kad bi se promijenila, bio bi benefit za cijeli ovaj kraj na način da bi se u velikoj mjeri spriječilo iseljavanje. Ja dosta razgovaram, recimo, sa onima koji su, nažalost, otišli trbuhom za kruhom u Austriju i Njemačku i rekli su vidi da imam 65 7000 kuna plaću ovdje kad si izračunam sve troškove koje imam tamo, e, također ovoga bi se vrlo rado vratio i, i, radio bi ovdje. Naši ljudi su skromni, imaju taj jedan mentalitet koji je i kako e, vrijedan, tako da im samo treba malo više dostojanstva. A s druge strane, i mirovinska politika bi se trebala promijeniti, jer imate danas ljude koji vam odlaze u Austriju raditi samo zato da budu pet godina tamo, jer će im tada biti zajamčena e, neka minimalna mirovina koja je gotovo ista nego da neko 30-40 godina radi u Hrvatskoj, pa onda ima 1700-1800 kuna mirovine. No, vi ste i odbili neke investitore, to je bilo zbog toga jer su ponudili male plaće? Apsolutno, dakle, oni nam nisu više, uh, oni nam nisu htjeli zapravo garantirati da će uh, plaća biti barem ono, iznad 5000 kuna, nego su rekli gledajte, nama treba radna snaga, mi tu želimo nešto tako tekstilno uh, proizvoditi, onda smo rekli, ne, mi u tome ne želimo sudjelovati, mi ne možemo nikoga spriječiti u potpunosti, ali naravno potpune druga priča da li vi stanete za nekog poduzetnika, pomognete mu idete u neke benefite što se tiče i zemljišta i infrastrukture i jednostavno nas nije to interesiralo jer mi smo došli u tu poziciju da jednostavno ne moramo više privlačiti svakog investitora jer nekad prije pet godina vam je bilo na zavodu za zapošljavanje kod nas 8300 nezaposlenih, danas je 2400 prema tome nisu... Dobar, ali kritizirani ste zbog toga što ste odbili investitore da je to jeftini populizam da je zapravo tim nanesena višestruka šteta kome stranka pametno je nešto tu se bunila ma ne prvo dakle to je naša politika znači vi uređujete svoju regiju svoju sredinu na način kako hoćete sada više puštamo svakoga da neko dođe izvana da iskorištava naše ljude mi to nećemo dozvoliti u okviru naših ovlasti u okviru naših mogućnosti ne znam zašto bi to bilo loše koliko su upravo te niske plaće magnet zapravo za investitore, a, a, koliko su neke druge prednosti tu bitne? Danas sve manje, nekada su bile, kad je Hrvatska bila u kriznim godinama, onda ste imali visoku stopu nezaposlenih i naravno da su to pojedinci iskorištavali. Upravo zato na taj način to želimo i promijeniti. Danas je situacija potpuno drugačija jer vi više na tržištu nemate radnu snagu, imate, dakle, postaje radna snaga konkurentna, ali s druge strane imate bujanje gospodarskih rezultata svake godine gospodarstvo bilježi suficit, bilježi pozitivan trgovinski saldo prema tome očito posla ima, očito ugovore imaju i treba to netko odraditi da bi to neko odradio, ispoštovao ugovore onda naravno taj čovjek treba biti plaćen i tu vidimo nekakav optimizam danjeg rasta plaće dakle mi smo kad gledamo ukupno gospodarstvo činimo naše tvrtke kojih ima negdje oko 3000 od čega devet posto je malo i srednje gospodarstvo, on, to je proizvozno orijentirano. Znači 83% je vezano na Njemačku, Austriju Italiju, dakle na zemlje Europske unije, od toga činimo 2,4% ukupno hrvatskog gospodarstva, a ostvaruje tih 2,4% ukupnog hrvatskog gospodarstva, 4,5% ukupnog hrvatskog izvoza i 1,9% ukupnog hrvatskog uvoza. Dakle, dvostruko više to gospodarstvo izvozi nego uvozi, prema tome posla ima. Biće i ljudi ako će ti ljudi biti dobro plaćeni. Dakle, to je ta jedna politika koju želimo nametnuti državi jer ona ipak tako u konačnici odlučuje. I što se tiče oslobođenja parafiskalnih nameta gospodarstva i što se tiče cijene tržišta uh, rada. U kojoj mjeri međimrci odlaze u inozemstvo na rad? pa međimurci su uvijek i u povijesti odlazili trbuhom za kruhom naprosto danas je blizina austrije i njemačke ta komponenta koja je dosta primamljiva i naravno prosjek plaće to je to nije opasno sve do trenutka dok se cijele obitelji ne isele, dok se djeca tamo škol, ne školuju i dok ne zaborave zapravo vezu sa, sa rodnim krajem. To nije u tolikoj vje, mjeri sada aktualno zato jer neko, ne znam, možda u grad ode raditi koji je na sat i 15 minuta vožnje autocestom odavde pa onda dođe kroz vikend doma pa novac koji tamo zaradi tu potroši međutim kad će se cijele obitelji početi seljavati, kad će se ovdje kuće prodavati, kad će biti zaboravljena veza sa rodnim krajem, tada ćemo morati biti tekako zabrinuti, ali već sad treba promišljati, iako je već sad i kasno, ali već sad treba razmišljati i promišljati da se to ne dogodi, nego da se stvore onakvi uvjeti ovdje kakvi trebaju biti. E sad, što smo mi napravili kad smo bili suočeni sa činjenicom da imamo niski prosjek plaća na koji vi kao regionalna samouprava ne možete utjecati. Mi smo jedina županija danas u Hrvatskoj koja je krenula sa usmjeravanjem proračuna prema građanima. Dakle, strategija je postavljena na način da sve ono što se u gradnji javne infrastrukture može povući iz evropskih fondova da se povuče i zato imamo brdo kandidiranih projekata od čega nam je većina prošla jer se radi o kvalitetnim projektima. I najviše privučenih sredstava. Tako je, a ono što je izvorni prihod proračuna koji ostvarujemo, usmjeravamo građanima na način da svaki osnovno školac, njih je preko 10.000 ima besplatne učbenike, su financirane od strane proračuna Županije, da svaki osnovno školac i srednjoškolac ima potpuno besplatni prijevoz s autobusom i vlakom do škole, to su ipak novci koji onda ostanu u džepu roditelja jer bi protivno morao 200 300 kuna plaćati, iako nešto tu su i država da stipendiramo deficitarna zanimanja da dajemo jednokratne potpore studentima da e, imamo model učeničkih studentskih kredita e, da imamo dvije zaklade gdje također potičemo izvrsnost imamo socijalnu komponentu da financiramo razne udruge kroz njihove programe e, koji su vezani za razvoj svake općine i grada tako da ima niz tih mjera koje ja neću nazvati socijalnim, iako one možda tako u grubo izgledaju, ali nam je zapravo želja da čim više javnog novca iz proračuna kojeg opet pune ti građani, im se vrati kroz te programe natrag. Postoji neka razmišljena da je zapravo Međimurje uspješno zbog toga što drugi svjetski rat i domovinski rat nisu imali tolike posljedice u Međimurju kao u ostalim krajima Hrvatske, pa je zato ovdje manji utjecaj raznih interesnih skupina. Što vi velite? Ima to neke veze s tim? Ja bih ipak rekao da je riječ o mentalitetu ljudi. Dakle, Međimur je bilo u povijesti vrlo siromašan kraj. Uvijek smo bili pod nekom tuđom vlašću, ne uvijek, ali najduže za razliku od ostalih hrvatskih regija i 60. i 70. godina su ljudi također odlazili trbuhom za kruhom u druge zemlje. Ne samo Austrija, Njemačka, nego i Kanada, Australija i taj duh evropskih vrijednosti, tu kulturu rada i tu vrstu mentaliteta su oni zapravo donijeli u Međimorije. Danas vidite i uređene okućnice i ulaganje u infrastrukturu. Recimo primjerice 70. godina se naša bolnica Županijska izgradila ne na način da ju je neko drugi gradio ili financirao Nego da su ljudi odvajali od svoje plaće Takozvanim samom doprinosom Gradili i bolnicu i ceste I javnu infrastrukturu I zapravo u toj kulturi e, Vrednuju i njeguju ono Što je njihovo Dakle nemaju puno, žive skromno Ali to i tekako nema poštuju jala. I odnese se Pa jala vam svugdje ima. <laughs> svugdje ima Negdje više, negdje manje Ali ne znam da li koja regija na svijetu toga nema <laughs> kako to da Međimurje ima najmanji koeficijent klijentelizma odnosno najmanji omjer broja ljudi koji rade u lokalnim i državnim tvrtkama i ustanovama u odnosu na one zaposlene u realnom sektoru zato jer imamo vrlo efikasnu i vrlo transparentnu javnu upravu imamo jednu mladu ekipu gdje nije nam prioritet neko zapošljavanje ili uhljebljivanje kako se to danas popularno veli nego smo vrlo transparentni u, toj, u tom segmentu evo županija vam je danas cijela na nekakvih pedesetak zaposlenih imamo efekt Kasne, razvojne agencije, energetske agencije e, i na taj način funkcioniramo. Dakle, i taj omir je najbolji u Hrvatskoj gdje vi na pet zaposlenih imate četiri u privatnom sektoru a samo jedan u javnom sektoru. U nekim drugim hrvatskim regijama je to potpuno obrnuto. Uh -huh. Poznato je na neki način to rivalstvo ili, a ne znam da li to mogu nazvati, animozitet između Međimuraca i, i Varaždinaca ali zapravo vi dokazujete da tome i nije tako vi jako dobro surađujete i sa županom čačićem i prije toga sa županom štromarom pokrenute su neke zajedničke inicijative pa i danas će se održati zajednički sastanak u krapini da pa nema nikakvog krivaliteta to možda ona kad, kad se, kad se negdje nađemo u nekom društvu pa onda se zezamo oko, oko toga s jedne ili druge strane drave pa bilo je zapravo i početkom 90. godine rečeno da je Hrvatska od Jadrana do Drave, to je nas Međimurce jako pogodilo, ali ok, da, da, dobra je suradnja i sa evo, gradonačelnikom Čehokom smo dogovorili zajedničku organizaciju Europskog prvenstva koja je bilo u Sječnju Varaždinu na nekim drugim projektima, dobro surađujemo sa Županom Čačićem također, imamo jedan savez pet Župana, znači Koprivničko-Križevačka, Bjelovarsko-Bilogorska, Krapinsko-Zagorska, Varaždinska, Međimurska Županija i mi smo se malo povezali kao kako bismo nekim našim zajedničkim projektima mogli utjecati na vladu, na državne institucije da malo Dokle više ste vrednuju. ste došli u tome? Pa ono što Jeste je, recimo, li uspjeli išta konkretno dogovoriti? Je, je, dakle bilo je nekoliko sastanka održano sa ministrima, sa premijerom, bilo je nekoliko inicijativa, ona najkonkretnija inicijativa koja je možda vezana za Varaždinsku i međimursku županiju je želja da se malo bolje prometno povežemo, naime vi danas na cesti Čakovec-Varaždin imate dnevno preko 20.000 vozila. Dakle, meni je trebalo, ja kad sam se sjeo u auto ispred svoje zgrade Županije, došao do vas, meni je trebalo 35 minuta, a udaljeni smo 9 km. Dakle, to je jedna zakrčena cesta i razgovaramo, razmišljamo da se gradi jedna obilaznica, da se na taj način malo više spojimo. Imamo zajednički projekt regionalnog odlagališta otpada, to je Piškornica. Imamo projekte, recimo, daljnjeg povezivanja prugom, znači od... Međimljima e, najstariju prugu, na Znači, Tako je, da, 1860. godine je e, izgrađena prva pruga u Hrvatskoj iz Kotoribe preko Čakovca dalje prema Sloveniji i ta pruga je u dobrom stanju, međutim ona se treba elektrificirati i e, želja e, inicijativa e, nas trojice župana, dakle e, Varaždinska, Krapinsko, Zagorska, Međimorska je da imamo e, bolju povezanost željeznicom do Zagreba. Danas kad sjednete na vlak u Čakovcu vama treba do Zagreba tri sata to je mislim da nedopustivo ne od 2018. godini e, osmislili smo projekt, prijavili ga na, za europske fondove koji su već isfinancirali projektnu dokumentaciju koja se radi i tada ćemo onda i kapitalno taj projekt raditi i malo je on kompliciraniji u, u Varaždinskom e, segmentu jer treba Lepoglavsku spojnicu, neke tunele izgraditi, dakle da se oni zavoji e, srede, u, zabog Zaprešić se već gradi e, naš dio pruge treba biti elektrificiran dakle projekt koji je vrijedan negdje oko 400 milijuna e, e, eura i nadam se da će to kroz evo nekoliko godina doista biti aktualno. Jer kad imamo nakon autoceste sad vremena vlakom iz Čakovca do Zagreba, mi potpuno. Drugačija sredina postajemo u smislu atraktivnosti, mobilnosti, dakle postajemo faktički predrađaj Zagreba. Idemo sada i glazbom preko Drave, slušat ćemo naravno Žigu Dobra. i pozvat ćemo nakon toga i naše slušatelje da nam se jave, broj telefona je 407 551 na koji imaju pitanja za Međimurskog župana, gospodina Matiju posaca pozivam naravno i Međimurci, ne samo građane Varaždinske županije da nam se pridruže jedan na 1 Oči u oči Uživo O svemu izravno I do kraja Intervju tjedna U intervju tjedna s nama je dalje Međimorski župan, gospodin Matija Posavec Možete nam se pridružiti, nazvati, postaviti pitanje, komentirati Broj telefona je 407 551 Evo u ovom prvom dijelu govorili smo što sve Međimorje može Um, a u ovom drugom, pa malo bismo više o stranačkim nekim pitanjima porazgovarali <laughs> Dobro <laughs> Može, jel da? Može Može sve <laughs> Nakon koaliranja HNS-a i HDZ-a na nacionalnoj razini Dali ste ostavku na dužnost predsjednika središnjeg odbora HNS-a I na druge stranačke pozicije na nacionalnoj razini um, Znači, protiv ste bili koalicije HNS, HDZ Danas stranačkim tijelima kao ni cijela županijska organizacija nismo uh, to podržali, mm -hmm. ali bili smo u manjini. Jesu li haenesovi birači onda prevareni ulaskom HNS a u koaliciju s hadezeom a činjenica je da kad se to dogodilo, bilo je to u šest mjesecu prošle godine, nije bilo najsretnije skomunicirano i nije e, provedena jedna malo šira rasprava među članstvom, a vi danas, e, ako se želite baviti politikom u temeljima, morate imati svijest da treba slušati birače, da treba slušati one koji su vam članovi, da treba slušati one koji su na terenu. Dakle, ako sad odvajamo recimo obične članove i neke političke elite to se nije dogodilo i naravno da je onda bila i reakcija takva kakva je bila to je jedan politički eksperiment o kojem ćemo tek vidjeti da li je bio dobar ili je bio, bio loš konkretno ja sa svoje pozicije evo župana moram reći da nemam nikakve koristi od, od toga u smislu podrške nekim projektima ili da je sad to nešto drugačije uvijek smo se i u povijesti a tako i danas a vjerojatno će tako biti u budućnosti za sve morali izboriti sami na temelju vlastitih kvalitetnih projekata koje su uh, bili kandidirani za europske fondove tako da niste tako... kažnjeni zbog toga or, da od recimo od vlade ne dobivate nekakvu pomoć očekivanu ili da idem teže ta suradnja komunikacija s vladom upravo zbog toga Pa komunikacija nije jednostavna moram reći da nema niti, niti kazne niti nekih pomoći dakle relativno onako situacija da ako nešto želimo se moramo izboriti sami sretna okolnost je ta da više nema dodjele novaca ili podrške projektima po kak se to veli babi i stričevima jer sad je potpuno jedno drugo vrijeme gdje vi ako želite europski novac, europske projekte, onda morate napraviti kvalitetni projekti, i teško vas, ako je kvalitetan projekt, neko u tome može spriječiti, ali da sad nekakvog velikog benefita ima, nema. Barem ga nije sad bilo u, u, proteklih deset mjeseci. Imamo neke projekte koje smo kandidirali za koje nam treba nacionalna pomoć, ona je, je još uvijek izostala ili izostaje, konkretno se radi o pitanjima iz područja zdravstva i obrazovanja, pa i cestogradnje i tu se još... Dakle, tu onako... su i ministri HNS-ovi, gospodin Divja, gospodin Štromar Što to znači? Nema komunikacije s njima? Pa to znači da mi već godinama Želimo uh, izgraditi jednu školu Koja uh, za sada funkcionira U jednim nemogućim uvjetima I za sada smo samo na objećanjima mm -hmm. Nema koalicije hdz i hns uopće u, u Ne, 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 mm -hmm. nema Dakle i kad pogledate rezultate lokalnih izbora 83% naših građana je glasalo ili za HNS ili za SDP, dakle to je taj centar i i lijevi centar, ali u ovome trenutku niti u HDZ-u nije ekipa s kojom bih volio surađivati. Koliko je ljudi izašlo iz HNS-a u Međimurju? Pa moram priznati relativno mirna situacija, zato jer smo poštivali volju biračkog tijela i reagirali smo onako kako su ljudi od nas očekivali da reagiramo i zato ovaj odmak od, od, nacionalne politike i funkcioniranje u granicama naše županije ima puno posla, dakle mi imamo jedan veliki broj i vječnika u županijskoj skupštini, vječnika u općinskim i gradskim vijećima, načelnika općina zamjenike u, u izvršnoj vlasti i župana u konačnici, tako da imamo previše posla da bi se bavili nekim ideološkim, stranačkim, međustranačkim pitanjima, nego radimo, funkcioniramo da ostvarimo rezultata. U konačnici kad dođete na izbore ljudi vrednuju rezultat, ne vrednuju možda iz koje ste stranke ili kakav je stranački program, nego koliko oni osjećaju da se vi trudite, borite za njih i, i to je jedino mjerilo uh, koje vam onda vas kažnjavaju ili vrednuju na izborima. Ali Činjenica da ste još uvijek stranačka osoba. Jesam predsjednik sam županijske organizacije, član sam stranke. Da, da a, rekli ste da je ipak nacionalna politika jedno, županijska drugo, ali a, sve je to politika sve je to politika to je točno ali imamo određeni smjer i pravac u kojem idemo na način na koji funkcioniramo možda da sam malo više angažiran na nacionalnoj razini bi neke stvari možda riješio lakše možda ne bi ali evo to je sad taj put koji je odabran put kojem fun funkcioniram da je lako nije lako kako će biti vidjet ćemo prošla je sad evo 9 deset mjeseci, ima još nekih dvije, tri godine i vidjet ću naravno odluke tek treba ovoga Da, doniki. nije li to zbunjujuće za birača? Prilično je to zbrka. Kako mislite? Pa u smislu da oni zapravo sad ne znaju ko s kim koalira. Dakle, je u nacionalnoj razini HNS, HDZ, ali u Županiji ne, pa onda ste s reformistima, što je recimo u Varaždinskoj Županiji nezamislivo da reformisti HNS Idu zajedno. To je, samo, vi, vi tako videte, je. to je samo dokaz da sam ja potpuno i na taj način želim politički funkcionirati Dakle, nema mjesta bilo kakvim ideologijama, nema mjesta čak niti političkim strankama, bitni su ljudi. I ako vi s ljudima, sa čovjekom možete odlično funkcionirati, neće vas niti jedna politička stranka ideologija ili nalog iz Zagreba ili nacionalna koalicija u tome spriječiti. Moja zamjenica je donedavna predsjednica recimo organizacije reformista u, u Međimurskoj županiji, imam s njom odličnu suradnju, evo sami ste percipirali da je to u nekim drugim sredinama možda nezamislivo. Negdje drugdje je Odlična koalicija haenesa i HDZ-a, u Međimurju je to puno teže. Imam jednu dobru suradnju i sa SDP-om. Drugi zamjenik mi je iz HSLS-a također je možda koalicija sa HSLS-om negdje nezamisliva, ali ponavljam, dakle, to je samo dokaz da kad su ljudi u pitanju, kad imamo zajednički smjer, interese, zajednički pravac, onda definitivno me ne zanima koje iz koje stranke. I možda je to zapravo čak ta naša prednost da dobro funkcioniramo. S kim ste si bolji, sa gospodinom Štromarom ili sa gospodinom Čačićem? Pa i s jednim i s drugim funkcioniram, sukladno njihovim poslovima i ovlastima, naravno da je gospodin Štromar moj i stranački kolega, gospodin Čačić je župan gdje neminovno moramo s razine župana funkcionirati, komunicirati, imali smo i prošli tjedan jedan sastanak sa poljskim vojvodstvima, danas je predviđen evo sastanak u Krapini sa Petoricom župana, tako da apsolutno mogu sa svakim funkcionirati i sa nikim se nisam posvađao, bez obzira od je. <laughs> Evo idemo polako kraju ovome, ovoga razgovora. Ima još malo vremena ako nam se netko želi pridružiti i uh -huh. postaviti pitanje 407 551 je broj telefona nazovite pitajte Međimurskog župana Matiju Posnica što vas zanima odbili ste neke ponude vezane za odlazak u vladu što su vam nudili? Pa da budem aktivni sudionik svih tih e, procesa, međutim to se dogodilo nakon e, lokalnih izbora i bilo bi potpuno neodgovorno da radi nekih svojih ambicija, interesa izazovem za Nekoliko tjedana ponovno nove izbore u Županiji, tako da sam odlučio ovaj mandat završiti, a kako će biti vidjet ćemo u ostalom i na idućim izborima će se ljudi odrediti da li je taj cijeli projekt bio dobar, nije bio dobar, da li nekoga će nagraditi, kazniti, vidjet ćemo. Mm -hmm. Rekli ste da kad procijenite da vam je pametno izaći iz stranke da ćete izaći, koliko ste blizu ili daleko od te odluke? Dakle, ja opet tu ne gledam sebe, gledam interese pozicije u kojoj obnašam, to je pozicija župana, prema tome sigurno neću dozvoliti da se na bilo koji način stranačke koalicije, stranački život ili stranačke ideologije budu otegotni faktor da ne idemo s realizacijom onih projekata i smjerom koji smo se zacrtali i tu definitivno neću biti taoc nikakvih politika. Imam neke svoje uvjete da nam vrednoju ono što ostvarujemo onoliko koliko naši građani pune proračun i tu ću apsolutno štititi interese Međimorske županije jer je i to moja obaveza kao župana. Dakle, sve one druge odluke koje su isključivo vezane za političku stranku su u, u drugom planu. Mislim da imamo telefonski poziv. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, drago nam je da ste uh, se javili. Uh, ja sam Ivan. Uh, htio bih samo pozdraviti gospodina Posavca i čestitati mu na njegovom radu. Čestitati uh, svim međimurcima koji su njega birali i stvarno su dobro odabrali. Uh, Jeste bolje... vi iz Međimurja? Ne, nisam. A ne, u toliko, toliko nam, nam je draži. <laughs> Odlično. Uh, isto ovaj, gdje pre prevladava HNS, zahvaljujući uh, Božedaru Novoseljcu, najboljem načelniku 100% u, u, u cijeloj ovaj, Hrvatskoj, tako da poznam dijelu i rad gospodina Posavca i čestitam mu svema. A jeste član stranke HNS-a? Bio sam. Aha, a niste <laughs> ja više? Sam, ne, nisam jer sam bio razočaran i kad se to događalo sa Čačićem, onda sam o, otišao van, ali još uvijek simpatiziram. Uh -huh. Dobro, a niste otišli u reformiste? Nisam. Otišao sam iz politike skroz. A je li gospodin Čačić zvao gospodina Posavca u reformiste? Ne znam. Ne dam, pitam, pitam ja sad <laughs> gospodina <meni> Župana. <laughs> da, Župan svaka čast. Okay. Čas i svaka čast pri živorcima koji daju glas za takvog čovjeka. Svaka mu čast. Hvala vam lijepa, gospodin Ivan. I pozdrav, evo, gospodinu Novoselcu, dobar je, je načelnik, gospodin Božo. Hvala i pozdrav. Da, recite još nešto ste htjeli dodati ili odgovoriti na moje pitanje. Jeste li pozvani u reformista? Bi, bilo je poziva sa svih strana. Ma da. da. I što je bilo nuđeno? A ne, čisto ono suradnje. Mm -hmm. Ali polako. <laughs> Dobro, pa evo Idemo u kraju mm -hmm. Onda na kraju mi recite Kako to obilježiti dan županije? Imali nekih velikih otvorenja? E, kako ima puno to toga bila? Da, Jučer smo započeli sa jednim prekrasnim Humanitarnim koncertom Imamo udrugu za e, djecu s autizmom Pogled koja okuplja 60% djece s područja Međimurske I 40% s područja Varaždinske županije Organizirali su humanitarni turnir U Atonu u Nedelišću Gdje su došli veterani i Dinama Hajduka e, i reprezentacije liječnika Hrvatske i Slovenije. Prikupilo se dosta sredstva i to mi je drago. Vlado Kreslin u Murskom središću obilježio Međunarodni dan zaštite rijeka, pošto smo mi između dviju rijeka Mure i Drave. Centralna središnja svećanost bit će od 27. do 30. travnja, naime dan županje 30. travnja, jer je taj dan 1671. godine su Zrinski Frankopani pogubljeni u Bečkom novom mjestu i dakle uspomena njihovu žrtvu, to je ispomendan odlukom Hrvatskog sabora, tako da će svečana sjednica Županijske skupštine biti 27. Taj dan ćemo otvoriti novo obnovljeno rodilište i odjel neonatologije naše Županijske bolnice. Uložili smo preko 5 milijuna kuna u adaptaciju dakle, tog cijelog odjela. Biće sam cvijeća u prelogu i u subotu prije podne, evo to mogu pozvati sve vaše slušateljice i slušatelje, bit će smotra povijesnih postrojbi na Trgu Republike u Čakovcu. Dakle, jedan lijepi događaj. Prethodit ćemo sveta misa. Lovci će kuhati Bograč lovački u jezeru starog grada u nedjelju će biti drugi Čakovički polumaraton dakle svi trkačice i trkači mogu doći i sudjelovati na e, polumaratonu ili na utrci 10 km ulicama grada Čakovca. U ponedjeljak samog 30. travnja bit će misa u Zagrebačkoj katedrali i postrojavanje naše Zrinske garde na Markovom trgu i trgu Bana Jelačića i onda ćemo petog petog, dakle ono iduću subotu završiti sa festivalom poduzetništva također na trgu Republike u Čakovcu gastro showom, koncertom tako da će biti, reklo bi se za svakog ponešto i naše općine gradovi i udruge su uključile u te sve događaje i bit će onako jedna lijepa priča ako će biti I nevjerojatno lijepo. cijeli program iz glave ovako na pamet znate. A to je samo dio programa, ima puno više toga. <laughs> Dobro, evo ja čestitam svim Međimurcima onda dan Međimurske županije. Naši slušatelji mislim da su sad dobili još jasniju sliku o tome što je Međimurje danas i e, kakva mu je budućnost. I zahvaljujem našem gostu, Međimurskom županu, gospodinu Matiju Posad. Hvala vama na poziv, evo bilo je ugodno i pozdrav svim slušateljicama i slušateljima. Što stariji, to bolji. Radio